bivam raspoređivan u Kumrovec. Znači, to je, znači, politička škola Maršal Tito, znači tu se skupljaju ljudi koji su izabrani za specijalne postrojbe. Većina ljudi bila je iz Bosne i Hercegovine, znači Livno, Posušje, Grude, Čapljina, Široki Brijeg, nešto iz središnje Bosne, nešto iz Posavine, a većinu ljudi su činili ljudi iz Hercegovine, to je istina. Znači, tada je bilo, mislim, oko 300 pripadnika. Formira se jedinica, znači pod nazivom specijalna jedinica policije. Znači, pod zapovjedništvom Nevena Matića, kasnije zapovjednika 6. odjela u hrvatskoj policiji. Prva stvar što je mi se dojmila kad smo dolazili do Kumrovac, to je znači ispred političke škole Maršal Tito je hrvatski stijeg, ulazimo unutra, Titova bista. Sve se pitamo gdje smo došli. Šta je on, nisu mislili da je to maknuto, znači, dolaze ipak hrvatski, kako da kažem, policajci ili budući specijalci. To je ono što mi je ostalo u sjećanju. Dobro, vi ste još u Jugoslaviji. Tako je, znaš. Zaduživamo uniforme, znači policijske odore, znači svečane, još sa petokrekom. To je možda još niko nije rekao, ali to istina je. Radna odora, trenerka, patike, veš i to je to. Formiraju se 3, onda još nisu bila satnije, 3 čete. 1., 2. i 3. četa. Ja sam bio raspoređen u 1. četru, 3. vod. Zapovjednik voda mi je bio Brkić iz Vinkovaca. To su bile većinom ljudi koji su već imali neku obuku u Lučkom, terorističkoj jedinici Lučkom, pa su kao zapovjednici vodova i zapovjednici četa došli iz Lučkog. Znači oni su jedini koji nisu bili iz BiH u biti. Tako je, znači nismo imali ni jednog, ne sjećam se da smo imali jednog pripadnika koji je bio iz Republike Hrvatske. Znači svi su bili iz Bosne i Hercegovine. A ciljano su oni to tako vjerojatno napravili da vas tamo smjeste, ali baš u Kumrovec, to je ono što je zanimljivo. To je ono, a stvarno I dokle je Tito stajao tamo? Stajao je cijeli rat, ali je letio dosta puta na zemlju. To je ono, sad se vratimo iz akcije, znaš, ono, bilo je malo frustrirajuće da te dočeka čovjek koji je toliko zladan i u hrvatskom narodu, da smo ga nekad znali gurnuti tako da padne, pa smo ga kasnije morali po zapadu dizati, znaš, jel? Zanimljivo. Jer ipak je, kako da kažemo, da je to njegov rodni kraj, znaš, mi smo tek kasnije skužili da je to ipak dio naše povijesti, bez obzira kakav je zločinac bio, tako da malo smo se primirili što tiče tih stvari.